Dobra večer, ja sam Sibila Petlevski, čitat ću pjesme iz nove zbirke Prljavi od zemlje, pijani od zraka. Ona se spušta. Nepoznata sila crta repovima lastavica. Čitav je vidik išaran linijama gladi, linijama bijega. Iz oka spirale strelovito izlijeću mušice i njihove točke zavijaju u crno narančasto nebo. Hajde da vidimo tko bi se danas usudio rasporiti ptice, pročitati sudbinu svijeta iz njihovih crijeva. Noć ne treba predviđati, ona se spušta. Rat, poslije duge i jake kiše, vučje mlijeko je razasulo perle preko svakog starog panja u šumi. Krvotočne gljive, ružičaste kao vime mlade krave i sitne kao staklene pikule za igru dječaka odavno mrtvih. Čekale su strpljivo u mraku da iz njihovih spora proklije sjećanje na rat, pa da polako, milimetar po milimetar, krenu u potragu za novom hranom. Strašnik, zlodušnice crnim štapovima dijele zrak na kubne metre. Ovdje se više ne može disati slobodno, kao muhe bez krila. Pužu ptice uvaljane u katran neba. Skriven ispod košulje, strašnik, izgoni strah iz mojih grudi, srce mi je zeleno, gvalja lišća otkucava ponoć, još samo za odustajanje ima vremena. Drogirani, među krošnjama dugina drveta mali sisavci udišu maglu eukaliptusovih kapi. Drogirani, palcima sporo i nježno stružu. Jedna po jedna, ispod kore se ukazuju boje, crvena kao hrđa, žuta kao tepih od cvjetova akacije, ružičasta i plava kao rudača opala. Stabla dižu ruke uvis. Preko ruba. Život ide dalje, ljubičastim venama na prozirnoj koži onih koji točno znaju kako se roditi sretni, kako rasti, jedno uz drugo gusto natiskani, kao stapke bijelog jasenka na proplanku okupanom suncem. Kako sići bez poticanja i kako bez straha nagnuti glavu nad ponor preko zelenog ruba. Poslušnost. Ne želim govoriti o rukama koje su pomaknule list poslušne biljke da bi oslobodile prostor za rast zla. Jer su to iste ruke koje se pobožno sklapaju s dlanovima molitvene trave dok mi probadaju jezik špranjom zelenog srca i provaljuju u tajnu tijela okretanjem zupčanika na repu oklopljenog guštera. Svjedoci, tužna sam jer ne znam jesi li Kristova drača iz Sirije ili žižula s otoka na kojem sam rođena, jadika ili babilonska vrba. Hoće li oči svjedoka kad ih operu u tvojem lišću znati kako razlikovati skrlet od boje purpura, da niknem iz vode uvis, kao jablan s Eufrata, ili da žalosna pustim kosu iz vodu. Izumiranje svjetla,
Znam da ćeš zaštititi rukom meko tjeme djeteta, živi puls ispod kore neba zaustavljenog u pokretu, spriječiti izumiranje svjetla, u oblaku među zvijezdane prašine, uloviti iluziju boje naše krvi u zrcalu svemirske maglice. Učinit ćeš sve da nam se učini da je sve isto kao prije. I znam, opet ćemo povjerovati da smo živi. Vječna ljubav. Kad jedne blijede usne dotaknu druge i vrisak ublaže poljupcem, kad nam ljubav izmakne tlo ispod nogu koje više ne hodaju ovom zemljom i kad u bijelim očima oko nas zaigraju ličinke šarenih leptira, mi ćemo se zagrliti čvršće i smijati se glasnije od sijamskih blizanaca, dok se jedno drugome goli umataju u plućne maramice. Čuvar sreće, noć je bijesan pas, vuče se uz ogradu, s bljeskom zvijezda u oku. Iz grmlja iskaču zvončari, stapke grozničnice tresu zvoncima kao da prijete, posjednuti licem u lice. Ljubavni parovi stavljaju jedni drugima ruke na ramena i čekaju da ih obuzme mir. Ni za pedalj se ne smiju pomaknuti. Čuvar njihove sreće izbacuje iz grla nevidljivu kost